su 1-4 tipa Bruna koji su ovdje nukli, koji su ovdje vlada po kontenere, a tamo isti ovaj samo kuka su naručitelja, vas kozi. So currently this in this industrial zone from the other side. Yeah. The industrial zone is approximately once starting to operate from 7 to 7 defense line as well. In the refurbishment process, you can see the suspension we started here, taking all the suspension off and replacing all the components. The engine and transmission is here on the stand that typically is in this, the engine's transmission compartment here. Remove it, clean it, replace it. Okay, what is your production? Served well in the brief. Were you not saved by the bell? Really yeah, saved. Yeah, that's true. Cool, cool. Evo, dobar dan. Predsjedniče, vam se obratio s obzirom da smo ovdje. Evo, došao sam danas u Đuru, bio sam prije 2 godine. Vlasnici su novi, to je jedna ugledna češka korporacija, čekoslovačka korporacija, tako se i zove. Među ostalim vlasnici su i korporacije Tatra, proizvođača, svjetski poznatog proizvođača kamiona. S obzirom da Hrvatskoj vojsci manjka više stotina, neke procjene su čak 800 kamiona svih vrsta, ima smisla razgovarati u suradnji sa takvim renomiranim svjetskim tvrtkama, koja je ovdje i u Brodu vlasnik Đure Đakovića, u kojem se, kao što znate, remontiraju hrvatska oklopna vozila, proizvode Patrije, nažalost od 2013. nula, Hrvatskoj vojsci treba 50-ak, dakle ništa nije napravljeno. Tenkovi koji se remontiraju, to je ugovor koji je sklopila moja vlada, Kotromanović. Mene nema načelnika glavnog stožera, Tihomira Kundida, kojeg sam imenovao prije nekoliko tjedana, zato što ne dopuštam i ne želim da se vojnici tog ranga, koji moraju biti s vojskom, baviti se s vojskom, razvlače okolo kao žvakača guma po predizbornim nastupima ministra. On to radi svaki dan, danas neće, dakle danas je na nekoj tvornici košulja gore u Sjevernoj Hrvatskoj, koja nije dobila narudžbu naše vojske također 8 godina. Ništa se ne proizvodi. A ovi Bradley su spašeni, kako bi se reklo, saved by the bell. U zadnje sekunde sam natjerao Plenkovića da marginalizira i burnu stranu svog ludog ministra Banožića, ovo su htjeli baciti. To bi sad završilo u Ukrajini, gdje je potrebno, ali meni je nekako draže da je u Hrvatskoj tih 90 komada. Oni su odlično oružje, spašavaju život i naš će ukupno stajati manje od 1 milijun eura po komadu. Kad budu ponovno novi, manje od 1 milijun, čak bitno manje od 1 milijun eura po komadu. Novi njemački Lynxovi koji nisu nikad vidjeli rata i borbe se prodaju, odnosno trže se po 12 milijuna eura. Sad samo lud ili neodgovoran čovjek može kalkulirati i poigravati se s nečim tamo. Posao napreduje i u skoro vrijeme Hrvatska će imati jednu stratešku količinu oklopnih vozila pješaštva, što je u nedao Bog neželjenom ratu pitanje života i smrti za one koji ratuju, a to su 90% pješaci. Ljudi koji sa oružjem i nekom malom naprtnjačom na leđima brane ili osvajaju teritoriju. To je to. I to su te cifre novca o kojima mi govorimo, koje se mogu iskoristiti pametno, recimo kao za remont MIG-ova koji je napravljen u mandatu moje vlade. Ti MIG-ovi su letjeli doslovno do prošlog tjedna ili pretprošlog tjedna. Dakle, letjeli su više nego ikada u novijoj hrvatskoj povijesti. I patrolirali su hrvatskim nebom, možda ga nisu čuvali jer nije bilo ugroze. Da nije bilo tog remonta koji je napravljen u Ukrajini dok se još moglo za
minimalan iznos, mi ne bi imali svoje zrakoplovstvo. Sad dolaze francuski avioni koji su 100 puta skuplji i nadamo se da nam neće pojesti sve resurse za ono što nam je također potrebno. Recimo brodovi. Nijedan brod iz hrvatskih navoza za potrebe hrvatske vojske nije, odnosno mornarice, ratne mornarice, nije isplovio i nije spušten, osim onog jednog jedinog koji je bio gotov praktički već u moje vrijeme i koji je naručen i financiran u vrijeme moje vlade. Preostala četiri, ništa, nema ih, nijedan trajekt nije došao za hrvatske brodare iz hrvatske brodogradilišta, a da nije bilo, u ovom slučaju mene, ovo bi bilo danas u Ukrajini, puta 90, to je to. Tako da, ne mislim da bi se trebali zvati po meni, ali Boga mi ne ni po ministru obrane Plenkoviću. Jer su odgovorni što smo to skoro izgubili. I da nisam bio uporan ko mazga, od toga ništa. I to su to pitanja s novcima. Dakle, imate recimo 9 miliona eura koje je Plenković potrošio na studiju o privatizaciji INE prije koliko godina. Prvo JP Morgan, onda Deloitte, ako se ne varam. Lazar, Francuzi, to su isto Francuzi, bez natječaja, to stavljaju. 9 miliona eura, šta? Za što je podošao taj novac? Za plinske studije. Mislim, to pitam zato što je jedan od ministara u mojoj vladi godinu dana nakon što je, godinama nakon što je prestao biti ministar, godinama, Siniša Varga, optužen da je potpisao ili dopustio neki nepotreban ugovor. To treba dokazati. U iznosu od 30.000 eura sa nekom informatičkom firmom. Od dva sudionika, jedan je umro, drugi kaže da nije, dakle, samo ukazujem na razlike u kriterijima. Dakle, netko može baciti 9 miliona eura, lagati cijelo vrijeme da će privatizirati INU, taj novac je vjerojatno podijeliti s nekim, a nekoga ćeš 5 godina nakon što je otišao iz vlade mrcvariti radi ugovora o informatičkoj podršci koji je navodno nepotreban, ako i ukupno iznosi 30.000 eura, u kojem je zarada valjda par tisuća eura. To je Hrvatska. I to je ono što Treća Republika neće biti. Sad izvolite.